U Bisarovini je održan 6. sajam mogućnosti za učenike 4. razreda osnovnih škola ove općine te Klinča sela, Krašića i grada Jastrebarskog. Cilj je učenicima ove životne dobi ukazati na drugačije ponašanje nego što je to ulazak u problematične skupine koje na njih vrebaju drogom, alkoholom, skitnjom ili na drugačiji način. Što može u slobodno vrijeme raditi 10-godišnjak, točnije učenik 4. razreda? Nažalost, u mnogo slučajeva dopušteno im je sve to vrijeme provesti uz računalo, igrice, bez razvijanja zanimanja i za druge mogućnosti korištenja slobodnog vremena. U Jaskanskoj policijskoj postaji još prije 10 godina pokrenuli su različite edukacije o štetnosti alkohola, droge i drugih devijacija u ponašanju učenika osnovnih škola do uzrasta 6. razreda. Kakva su iskustva i možda i nešto za pažanje rezultata sa ovakvim vidom rada sa najmlađima? Pa ovako, policijska postaja Jastreb prije 10 godina provodi osnovne preventivne programe što se tiče predavanja u osnovnim školama za učenike 4. i 6. razreda. Unazad 6 godina, znači, počeo je prvi sajam mogućnosti gdje se djeci 4. razreda nakon provedenih predavanja o štetnosti drogu, alkohol i svih ostalih devijacija u društvu, pokazuje što bi oni nakon svog slobodnog vremena mogli raditi, odnosno u sportskim udrugama ili nekim drugim udrugama gdje bi oni svoje slobodno vrijeme mogli koristiti da ne bi, nazovimo tako, zastranili u nekakvim lošem društvu ili bili potrošači droga ili drugih devijata. Što se tiče naših iskustava, možemo reći da su unazad nekakvih godinu dvije dana početi biti prvi rezultati tih preventivnih akcija, odnosno i predavanja, gdje djeca zaista već u 4. razredu znaju što je štetnost od alkohola, što je štetnost od droge i cigareta. Nadamo se da ćemo i nadalje ovako uspjeti i raditi, da prikažemo toj djeci koje eto su nekako nije još na prekretnici, ali već od malih nogu ih treba učiti ovoga što je štetnost u društvu i s čime bi se mogli baviti u svoje slobodno vrijeme. Ovdje u Pisarovini, u športskoj dvorani, dvorani pri osnovnoj školi Vladimir Nazor Pisarovina, održava se sajam mogućnosti za svu djecu 4. razreda sa područja bivše općine Jastrebarsko, dakle iz osnovnih škola Pisarovina, Klinča selo, Jastrebarsko i Krašić. Organizator ove manifestacije i ovog sajma je zapravo Vijeće za prevencije općine Pisarovina, općina Pisarovina u suorganizaciji sa policijskom postavom Jastrebarskom i osnovnom školom Vladimir Nazor Pisarovina. Koji je cilj? Cilj je svim učenicima, prvenstveno 4. razreda, smatrajući da su oni najbolja, najpogodnija dob djece kada se odlučuju o nekakvim fakultativnim aktivnostima, znači dodatnim aktivnostima kojima se djeca bi trebala baviti u svojoj mladosti i svojoj budućnosti. Dakle, odabir nekakvih aktivnosti koje im se pružaju od naših udruga na području naših općina i grada Jastrebarska. Ovo je već 6. godina kako zajedno provodimo, dakle, općine grada Jastrebarsko i grada Jastrebarsko, dakle, Vijeće za prevenciju, isto tako i policijska postaja Jastrebarsko koja organizira ovaj sajam mogućnosti za naše učenike 4. razreda, kako bi pored ovih svojih školskih obaveza našli svoje dodatno druženje, isto tako i nekakvu zanimaciju, da li u sportskom, kulturnom ili bilo kojem drugom sadržaju, da pune svoj sadržaj i da se odmaknu oni svakodnevnih briga i problema. A isto tako vidljivo je da u zadnje vrijeme djeca su dosta vezana za te kompjutere, razne igrice, a ovo je ipak jedna prilika da upoznaju i neke druge mogućnosti, da li u sportskom, kulturnom, umjetničkom i inim drugim sadržajama, da popune svoje slobodno vrijeme. Vaša iskustva sa tim sajmovima mogućnosti, je li to utječe na djecu? A evo, već sad 8 ili 9 godina smo u toj organizaciji, tako svaki godin je domaći dobra škola. To će raditi slobodno vrijeme. Dakle, da bi uz učenje iskoristili svoje slobodno vrijeme na najbolji mogući način, nudimo im, evo i predstavljamo ovdje športske udruge, kudove, vatrogasne udruge i sve ostale.
dakle da bi djeca svoje slobodno vrijeme iskoristila što više svrhovito. Pa jel vi znate koji je otprilike broj četvrtih razreda i kakve su orijentacije u smislu slobodnog vremena? Pa evo, na području bivše općine Jastrebarsko, dakle četiri općine, grad Jastrebarsko i tri općine susjedne, 270 ima učenika četvrtih razreda i zapravo su oni već najvećim dijelom uključeni u klubove, košarkaške, stolnoteniske, nogomet, rukomet i tako dalje, a ovdje se još pruža jedna lepeza da mogu izabrati još i nešto šire. Dakle, već je velik broj tih učenika i odabrao čime će se baviti u svom slobodnom vremenu. Zanimanje učenika za sajam, znatiželja s kojom su prilazili izlagačima, predstavnicima udruga, policije, njihovo sudjelovanje u programu potvrda su uspješnosti ove manifestacije, a učinci do sada održanih sajmova su vidljivi jer su mnogi od ovih sudionika iz osnovnih škola prihvatili ideje i poruke te započeli u slobodno vrijeme s nekom od aktivnosti viđenih i na ovoj pisarovinskoj manifestaciji. I korzet jedne fine dame Plemkinje i Slavetića i slavni hrvatski junak Ban Jelačić postoje u dolini Kardinala. Preciznije, to su eksponati u zbirci starina Bože Ćuka u Krašiću. Kao i niz drugih predmeta, bili bi zauvijek izgubljeni da ih nije pronašao i restaurirao taj zanesenjak i entuzijast sakupljanja i očuvanja krašičke i hrvatske nacionalne baštine. Ovdje u rukama držim korzet grofice Oršić, nađen je u Slavetiću u maloj drvenoj kućici na tavanu. U početku sam mislio da je to sedlo za magarca, jer je bilo potpuno konzervirano sa čađom, jer ljudi prije nisu imali dimljak, pa je čađa padala na njega. Uzao sam to jer mislim da to je ipak ono povijesno vrijedno sedlo. Poslije kako smo čistili ja žena doma, otkrili smo jednu strahovitu vrijednu sačuvanost stvar jako staro, to je čak priznato iz Ministarstva kulture iz Povijesnog muzeja iz Zagreba, Etnografskog muzeja, da je jedan rijetki primjerak u Hrvatskoj sačuvan iz tog stoljeća korzet. Kojeg stoljeća? Oni računaju da je mogla biti oko 16-17. Stoljeća, potiče od grofice Oršić u Slavetiću. Kako je 1945. bila pljačka dvorca Slavetić, pljačka, poslije drugog svjetskog rata, sve su odneli iz dvorca kada je bilo vrijedno, pljačkali ga, a ovo su ostavili ovaj predmet. Pa vjerojatno, po mom razmišljanju, po razmišljanju drugih, seljak, sirotinja, je ušao kako je bilo sve razvaljeno unutra, pa je uzeo to. I možda njegova prvodobna ideja bila da iz tog napravi magarca sedlo. Ali je kada ga je spremio na tavan i tak je ostao sačuvan, jer radi se tu o kovano sa željezom i platno, koje je bilo platno strašno jako, koje je sačuvano dok vremena, a ne bi bilo sačuvano da nije bilo konzervirano sa čađem. Crnom čavljiku da je bilo centimetar čađa na njemu, da se nije prepoznalo koji je to predmet dok se nije počeo čistiti strugaca njega čađa i došli smo do toga. Predmeta koji je jako interesantan i ovdje je bilo puno stranaca iz cijelog svijeta, turista, iz mnogih zemalja su se kustosice i slikali o tome, odneli u svoju Ameriku, od Južne Amerike do Sjeverne Argentine, u svim, u biti u cijelom svijetu taj korzet poznat kao jedinstven sačuvan iz tog vremena. Inače ova prostorija, što ona pokazuje? Ova prostorija vam pokazuje, ovo bi više je bilo narodna nošnja i krašička narodna nošnja i kako je izgledala jedna soba, komora, kako bi zvali, kako je soba izgledala, to bi bila kao jedna bračna soba, normalno ovim lutkama smo prikazali kako su narodnu nošnju imali, to je bio ormar i unutra složena narodna krašička nošnja sa ručnim radovima, vezovima, ručnicima i ostalim tim predmetima, kako su nekad prije izgledali. Kao što je nekadašnja naša ova vremena prije Nove Hrvatske bilo sve puno bisti, izgleda da smo mi voljeli i našega bana Josipa Jelačića, pa kako je moguće da se ban Jelačić našao u Krašiću? Taj ban Jelačić, to je baš obiteljski ban Jelačić, on ima svoju povijest i svoje tragedije i svoje uzvišenje.
One, ja sam porijeklo po pradedi Kalinger, on je bio Njemac, ali je rođen ovdje u Samoboru, katolik, Hrvat. Bili smo tog porijekla, imali smo svoje trgovine u Kraću, sve skupa, bili je imućen, bili je imućni u ono vrijeme čovjek. Normalno da je on zastupao hrvatski narod i kao Hrvat i kao takav rodoljub ubijen kao sa mnogim našim Hrvatima, 45. bačen u jamu Jazovku, kao moj djed i pradet i sam član obitelji. Tko? Tko? Moj pradet je bio ustaški stožarnik, djed mi je bio ustaški tabornik, to jest načelnik općine Krašić, od 41. do 45. Oni su oba dvojica poslije rata 46. 47. bez suda i bez ičega sa križnog puta su ih se vratili u Jastrebarsku, u Jastrebarsku su osuđeni na smrt i oba dva pogubljeni za prade da se zna gdje je zakopan, za djeda se nikad ne zna da li je u Jazovki ili u šumi Gović u Jastrebarsku. Ali ovo je njihovo nasljedstvo u kući koje smo mi godinama skrivali, jer zbog tog Jelačića Bana se išlo isto u zatvor. Kad je došla 71. godina, moj otac ga je ponosno nosio po gostionama. On je puno puta bio gemično zalijan, svi su ga slavili i pjevali pjesme 71. u Banu Jelačiću. Moj otac je ono vrijeme dobivao velike novce za njega, ali ga nije htio prodati. Da bi 71. kak je mas pokret bio ugušen i u krvi i svakako, ti isti ljudi koji su ga slavili, slali su policiju na mog oca, policija ulazila u kući i on je bio puno puta razbijan. On je bačan, bio uništavan, tako da je njegovo podnožje bilo potpuno, nisam moglo sanirati. Od starog motora, moj otac je našao od felge kotač, ovaj dole kaj felgu drži. On je njega krpao, koliko god su ga puta razbijala policija u komadima i ga nisu zaplenili, su ga uništili. Milicija. On je ponovo lepljen i stvaran u izborno stanje i ponovo skrivan, tako da je on tri puta stradao za vrijeme Jugoslavije, da ga milicija osobno razbijala. Kad su mislili da su ga potpuno uništili, ostali su njegovi dijelovi, da bi on bio slagan iz dijelova, da bi se ponovo napravio kakav je bio. To je zbilja Jelačić Ban iz tog vremena kad je on za njegovo vrijeme. I ta isto je jedna isto rijetkost koliko je i dan danas se sačuvana, znači ostalo je praunucima i praunuci, a ja mislim da bo i prapraunuci ga i dalje čuvali. Ovo je jedna mala knjižica, filozofsko razmišljanje iz 1573. Znači, možemo taj datum usporediti sa datum Siljačke bune u Zagorju. Ona je nađena na tako jednostavan način. Kad sam u Karlovac došao starinu kramu gleda, tamo bacaju na hrpu školske knjige i svi mogući papira, dokumente. Uvijek volim te papire promatrati, gleda. Iskopao sam oni hrpi bacani iz kombija. Malo jednu knjižicu koja je oštećena doduše. Kako je ona došla, znam da je čovjek iz Zagreba koji je prodaje te se papire po 3 kune. Ja sam uzeo tu knjižicu i bez ikakvog pardona sam je samo prvu stranu krenuo i velikodušno sam mu dao 50 kuna zadnju da se on iznenada. Kada je to bilo? To je bilo pred godinu dana, nema ni godinu dana. Ali mi je onda u stopu nudao da si bar još 10 izaberem, tako da sam si još 10 nekih ovih starih izdanja, jer ja sam inače i sakupljač starih knjiga i volim je čitat. Znači, knjiga do 1945. Znači, sve knjige koje su štampane do tog doba, volim ih imat. Kak je u našoj povijesti djedovini, jako smo bili svi malo za te knjige, volili smo knjige, tako da je nešto ostao i otac i djed, a ja sam to nastavio, tu tradiciju. Posjedujemo oko 4000 knjiga. Mogu reći da je većino nađeno po smetlištima i po onome gdje niko ne živi, gdje bi njihova djeca, unuci, današnja generacija davala te biblioteke cijele za jeftin novac ili badao samo da je makneš, da je ne baci u smeće. Normalno, i među knjigama ima smeća kao i u svim ostalim stvarima, ali uvijek se može naći jako dobrih knjiga, jako sačuvanih knjiga i jako povijesnih dobrih knjiga. Tako da sam ja naletio na ovu knjigu i to mi je dalo podršku da još više kopam po smeću,
da bi na Lazu, ponosan sam na nju, rado je prikazujem. Ona ima svoju vrijednost, ona ima više povijesnu vrijednost, jer ako bi gledao financijsku novčanu vrijednost, onda ne bi imao tu zbirku, ne bi imao muzej, ne bi imao tisuće predmeta. Tako između knjiga, starih knjiga, skupljam sve kaj je staro, gdje, nakon dugogodišnje, inače moram vam reći, bio sam dugo godina u zatvoru na Golom otoku kao politički zatvorenik. Koji godina? Od 83. do 88. 83. 88. To je ostavilo tragove na mene, poslije sam se uključio u Domovinski rat, otišao, pobjegao emigraciju, vratio sam se braniti Hrvatsku, boriti se za tu Hrvatsku za koju sam je robio, da bi našao svoj mir kad je to sve završilo. Čovjek da nađe neko smirenje mora se nečim baviti, nisam posvetiti. Tako da sam po mnogim tavanima kopao, po napuštenim kućama, otkupljivo radio za te stvari, inače sam soboslikar i ličilac, da sam mnoge dane i mnoge kvadrate pokrećio da bi dobio, da bi radio za stare vetrine, kredence, lonce, pegle, općenito tu starinu. I tu sam nalazio svoj mir i to je bila moja ljubav. I to je bila moja ljubav čemu sam se posvijetio, ne misleći na one dane najteže koje sam prolazio u životu. I tu sam našao svoje smirenje i to me spasilo. To me spasilo, normalno, kao i moja obitelj. Otac sam četvoro djece, četiri čeri, prekrasne. Tako da uz obitelj koji mi daju podršku, posvijetio sam se tu starinu. Ja nisam pretržica, nisam, a uvijek se s menom može, ako neko nešto jako voli, vidi kod mene, ja mu to radije poklonim i da vidim da to cijeni, nego da se cijenka vidi. Tu je, kako napominjem, tu je moj mir, tu je moja snaga i bogatstvo. Na kraju krajeva, kad sam došao do vrhunca toga skupljanja, opljačkali su mi dva puta moj muzej, koji ćete kasnije vidjeti. Policija nikad nije našla lopove. Uzeti su mi najvredniji predmeti kad se tiče oružja, starog oružja iz 15. i 16. stoljeća, čak i jedni dijelovi rimskog doba. Nije me to pokolebalo, nije mi bilo lako, ali nije me uništilo. Ja sam znao i to sam očekivao, jer sam u medijski bio dobro pokriven i ja sam očekivao da će to privući i kriminalce i lopove. Zašto se nikad nisu lopovi našli, sve to ima svoje razloge i ne mogu ja to, mislim, mogu to misliti, a ne mogu to objasniti. U posljedku, ja čuvam tu hrvatsku kulturnu baštinu da bi sačuvao povijest hrvatskog naroda. Puno stvari je donešeno iz Žumberka. Ja sam na ulazu u Žumberka, znači na granici Žumberka sam ovdje, tu stanujem, tu živim. Kaj se mene tiče, ja ću to zaustaviti, sačuvati. A danas sutra bi bila kakva mogućnost, sve one žumberačke predmete koje sam i otkupio i dobio, spreman sam vratiti. I jedan dio jesam u muzeji gore, časti se starama u Sušice, jako puno u muzeju mojih predmeti koje sam ja skupio i njima poklonio za obnovu muzeja koje su one obnovene. Također sam pomogao svojim predmetom otvoriti muzej u Sveti Jani. Većinu svojim predmetama. Znači, godinama sam skupljen i mi bilo žal reprezentirati i pokazivati turistima da smo bogata zemlja jer čuvamo svoju kulturnu baštinu. Mi smo turisti posebni ljudi, nas ima jako malo. Ja sam jedini možda tu u našoj općini, možda ima takav jedan u Žumberku, a možda ima takav jedan u Jastrebarsku, znači nas je jako malo. A ti malo ljudi koji jesu, mi to radimo iz ljubavi, da bi ostavili generacijama iza sebe. Generacijama iza sebe u povijesti. Otvorio sam školski muzej u općini Krašić. Dvije prostorije su bile opredeljene, a koje ću sam skupljao najstarije knjige, pločice koje se kremeno pisalo, prva naljetka, gramofon, klupe stare koje sam vukao iz Žumberka iz srušenih škola, izborio sam razred sa razred gdje je na zidu bio Franc Jozef, znači Austro-Ugarski, kako su naši djedovi, kakve su odluke imali pisali, kakve bilježnice, knjige prve i tako. Kako sam na početku napomenuo,
posjedujemo preko 10.000 starih predmeta, znači nema ni samo ne neki određeni kolekcionar, ja sam više svašta. Znači sve kaj je staro pokušavam sačuvati za povijest. Povijesno staro za budućnost. Za budućnost pokušavam sačuvati, ne radi sebe, nas neće biti, nego za buduće generacije. Možda po tom pitanju malo čudako smatraju. I smatrali su me čudakom kad sam počeo to skupljati, ali sad primetim, kad sam na desetka tisuća stvari skupio, kad se je počela obilaziti televizija, novine oko mene, onda sam postao već onaj jel zavis, kaj ne žalostije me našim ljudima, vidiš koliko ćemo zaraditi na tome i koliko je on od toga koristio, od te starine. A ne sjećaju se ti isti ljudi da su te iste predmete bacali u smeće da je neko pobira. Znači kad sam došao do vrhunca, onda sad sam već i bahat, ne bahat, po tome neko zarađuje velike novce. Samo nisu svjesni oni koji to pričaju da nisam nikad, da ja ne prodajem. Ne prodajem ništa. Znači mogu pokloniti, mogu se mijenjati. Ako nima nešto kaj mene zanima, ja vam toga više, možemo zamijeniti da bude moja zbirka čim više različita. To sam uvijek spreman. Ali financijski dogod bom mogao izdržati. Dogod bom imao za kruh, jer od onog spreka kada sam prošao u životu, danas nemam ništa, nikakve ni mirovine, ništa. Svojim rukama radim i dalje. Nisam ni tražio doduše. Ja sam se borio za Hrvatsku, a ne za penziju. I dogod bom mogao ja to psihički i fizički izdržati, neće iz moje kuće izaći. A i djecu učim tome i vidim da djeca su sve starije, sve više bolje razmišljaju, počela se to cijeniti tome i to me veseli i to znam da neće samo tako otići. Kakva je to vrsta lustera? O čemu se to radi? Što je tu? To je kovani luster iz bakra, negdje bi morao potičati 16. 17. stoljeće. Inače, po dvorcima bio, to je bilo lampa gorla, ona je bila puna ulja i ulja unutra i plamen je gore, nije bilo svjetla, to je bilo plamen u nekoj veći prostoriji. Kao prve lampe, one na ulje, koje su izgarile, plamen gore je išao na njima. Tad se svjetlilo prije, nije bila svjeća, niti je bilo lampašte i to je bila ta vrsta svjetla. Kako je rađena? S čim je rađena? To je umjetnički obrt. To su ručni radovi, kovano je, koliko sam primetio i čitajući te, one potičaju normalno kako većina stvari iz Italije, Venecija. Iz Venecije potiče ovaj luster. Anđeli drže na svojim glavi, anđeli drže ove lance. I to je specifično za Veneciju. U Veneciji još stoji u dvorcima neki takvi luster od jako sličnih tema. K tima lustarima se vidi po katalozima gdje su oni muzejski, gdje su muzeji u starim tih gradovima, u palačama, onda se vidi takvi u veći, manji, ima takvi i mali, ali ovo je jedna srednja veličina, ima čak i veći od njih. I sad imaju razne detalje, motive na sebi. Tako je on rađen. Gdje ste našli to, kako ste? On je nađen dole ispod Pokovskog u jednom selu. U jednom selu ispod Kokuza gdje je bio stari grad, stari borac nekakav. To je još ovoga rata bio srušen, razbombardiran i to je bilo kak je bila hrpa smeća. I on je bio dosta uništen, ali je restauriran, popravljen i dole je donečen. Nisam ni znalo u biti šta to je, dok se nije to malo pokrpalo, poredilo i doneslo gore. Poslije sam gledajući po tim kataluzima. A vjerojatno bi završilo po stari bakar kak je to izgledalo, da nije još malo porano to i bilo je u biti bačeno, jer kog to danas više zanima takav predmet, pogotovo kad ne zna čemu je služio i šta to je. To je krenes negdje 18. 19. stoljeće, mi to znamo reći Aldojč, znači Austro-Ugarska. To je njihov stil kredenaca, njih ima još u našem mjestu dosta sačuvanih. Jedan moj je jedan od srednjih, kaj se tiče po kako je bogat rezbaren. Interesantan je zato što je on iz punog drveta napravljen, inače pitajući ovi to je bio više kao lovački, za lovačke sobe, gdje on ima svoje neke detalje, dasku za izvući, za piće, gdje se ispod mramora izvukla daska gdje se piće točilo, to su bili više za počastit. U biti lovački kredenac u tim
prijašnjim, gdje su bili u dvorcima i gdje su vlastelini imali svoje goste i tako, za gostinske sobe, više za gostinske sobe. Iz kojeg vremena? A gledam to kako je potičao, 1800-1850, tako negdje iz tog vremena, do 1850 su se radili taj stil kredenca, onda poslije je išao već druga vrsta, drugi stil. Prije njega je secesija, ali to nije secesija, to je baš aldojč, znači to ne, to je kasniji stil gradnje tih kredenaca. A ja ih imam oko 10 takvih kredenaca, još bogatiji i ljepši od ovih, ali jednostavno premasivni su, pa mi se nisu uklopili ovdje u dnevni boravak, u ulaz u kuću dnevni boravak, kao tu predvori. Puška, kako je to puška? Kako je stara? To je puška Prvi svjetski rat. Interesantno, kako naši ljudi rade po Njemačkoj, rušili su stare zgrade i u tim starim zgradima bila natavano ta puška. Ona je uništena u biti, ona je blokirana da je neispravna, znači zalijana cijev olovom i bušena. I čovjek koji radi u Njemačkoj donesao si ju je doma bez ikakvih problema. Ali je ona ima interesantnu stvar, kada je to na njemu koja još nisam preo, na kundaku piše i kineska slova. S jedne i s druge strane nešto na kineskom piše, kada bi bilo dobro da nađem nekog Kineza da mi to prevede, onda bi znali o čemu se radi. A inače jedna od golem ruskih pušaka, ništa posebno, ono, ovako držiš kao takve stvari, voliš. To je nevjerojatni je neki Njemac, kao njemački vojnik, donesao kao trofej iz istočnog bojišta od nekog iz ratišta i to je doma čuvao za sebe, ali velim da ta zgrada bila napuštena i nađena u Njemačkoj, pa mi je čovjek donesao i poklonu mi je, pa ja tako na zidu držam. Evo ovo je jedan dio male zbirke koja je kod mene u kući od uvijek, to je jedan dio koji nije u pljački muzeja, koga ćemo vidjeti uzet, ukraden, zato jer u vlastiti kući stoji, to je jedna meni draga zbirka koja je na svaki svoj način nađena, nabavljena, svaka ima svoju priču kao puška iza mene. To je baš uskočka puška žumberačka jer je nađena u žumberku iskopana u tu u kamenu kad su staru štalo raskapali, znači sačuvana u kamenu unutra. Da bi čovjek je dosta puno od početka meni računao, ali ipak smo se dogovorili u ono vrijeme za 300 maraka, ali bilo mi je ti 300 maraka zadnji u kući. Tada smo malo imali krizu doma kad sam ja tu pušku otkupio od njega, ali sam ponosan na nju da imam jer to je jedan od rijetkih uskočkih koji je poslije potvrđeno, uskoči predmeta od uskoka žumberački, a dokaz je za to da takva puška jedna postoji jako slična njoj u Sinju u tvrđavi u muzeju. I isti autor puške na njoj gravirano na obaraču GB Zvagno, znači G.B.Zvagno, a to vam je poznati dalmatinski puškar, ono vrijeme bio baš iz tog vremena, iz tog stoljeća. I tako da sam... Znate mu ime? Molim? Ime. Ne znate to koje, što znači inicijali? Ime, prezime GB Zvagno, to znači ti inicijali njegove poznati dalmatinski puškar. Znači GB Zvagno, sad da mu je to prezime ili kako, ali te oznake su poznate po tome da to bo dalmatinski puškar u ono vrijeme, puškar koji je proizvodio te puške. E, zato kad sam u Selju kazao da imam isto takvu pušku doma, jako slično, oni su bili jako zainteresirani da bi je kupila, to je isto kao uskočki muzej dole, gdje su uskoci dole puno ratovali, bili i tako. Onda sam bio ponosan, pogotovo kad sam shvatio da imam i ja tako neko doma za ovaj kraj, ali njima neka njihova puška ostane u Senju, a naša ovdje žumbračka neka ostane u ovom kraju. Kako su ti uskoci, nisu sami, oni su se naoružavali od neprijatelja, to je Turak. Tako su se naoružavali, tako da i te kubore i ovaj turski jatagan iza mene koji stoji, to je sve u biti tursko oružje, ovaj drugi dio, ali to su uskoci imali u svojim kućama jer su otimali od Turaka jer oni nisu proizvodili uskoci, znači onoga čega su se dočepali, s tim su se borili. Tako da se može i to pripisati da je to oružje ovoga kraja, kako su ljudi branili svoje domove, morali su neći to isto, jedan sastavni dio povijesti i kulture ovoga, ako možemo to tako nazvati, kulture ovoga kraja, jer to je isto, kako god mu je služila i motika za poljoprivredu, tako mu je služilo i oružje za obranu.
od stranih neprijatelja, pogotovo Turaka, koji su jako navirali ovaj, jako dolazili u ovaj kraj. A što se tiče ovih sablji? Sablja, ovaj razlika sablja gore ovaj iznad mene, onda vam je kozačka sablja, ostao je jedan ruski oficir u Drugom svjetskom ratu u Draganiću, jednom partizanu kao poklon. To je umro deda stari, njegov sin mi je prodao, to je sablja nedavno od mene, ali je neinteresantno zato jer je kozačka sablja iz 1850. koji je ruski oficir na konju, konjačka kozačka sablja, koji je, tako mi njegov sin kaže, Draganića, da je to njegovom ocu poklonio taj ruski oficir koji je došao 45. ovdje sa ruskom vojskom. I imamo još jednu sablju. Ova mi je žandarska austro-ugarska sablja, isto tako potiče iz 1820. To je sve katološko provjereno, to su nosili onda, tako su zvali žandari, njihova policija. To je sastavni dio njihove opreme bio. Ove životinjice, ovo su vam isto stare, one vam potiču, to su vam, jako ih cijene kolekcionari širom svijeta, to su među prvim olovne igračke, znači to su djeca, prvo prije ne bilo ni plastike, ni drugog materijala, ali su bile prve lijevane u povijesti igračke za malu djecu, olovne igračke. Tada se one interesanti, ima tu zbirku od 5 komada koji su mi isto jako drage, jer to više se ne može ni kupiti, ni nigdje nabaviti takve stvari, to se može samo negdje sačuvano naći i slučajno doći nekome, kao i meni. Mislim da više sve stvari ni ne pamti kako mi je koja došla. I u idućoj pokupskoj kronici Božo Čuk će nas voditi svojom zbirkom prepunom iznenađenja i starina koje su nekada bile velika novost i obilježavale svoje vrijeme.